Horoskopski znakovi dok se svađaju. Lav je uvijek egoističan, uvijek je u pravu. Baca glupe argumente makar nemaju pokrića, samo da dobije svađu. Teški agresivac. Ovan vas uvijek, ali uvijek vrijeđa. Zna apsolutno svaku vašu slabu točku i uvijek, ali uvijek vas žele napraviti slabićem. Djevica čisti bezobrazluk. Tražit će najsitniji detalj u svakom vašem argumentu, u svakoj stvari koju ste napravili. I prije 5 godina, vjerujte mi, oni se sjećaju. Vaga. Ako ste vaga, jedino što ćete napraviti je natjecat se koje od vas glasni. Znači, buraz moj, deračina na maks. Riba uvijek naglašava koliko ona pametnije od tebe. Baca ti intelektualnu agresiju. Baš svaki put te podsjeti s kim ti to pričaš. Znate one osobe koje vam se uvijek, ali uvijek smiju u facu dok se svađate? E pa to je bik. Zapravo smijanjem radi budalo od tebe. Ako želite par dva... Lajkić. Lajkić. Lajkić.